Iz kuhinje Luđaka pandemijske interesne skupine dobivamo nove upute. Hrvatski zavod za javno zdravstvo na svojim stranicama poziva trudnice da se cijepe i poziva roditelje da cijepe malu djecu protiv virusa koji je za njih potpuno neopasan. I protiv virusa, pazite, koji za stare bolesne ljude opasan na razini gripe. Smrtnost mu je na razini gripe. I onda ta ekipa, korona kartela i pandemijske interesne skupine, poziva, pazite, trudnice da se cijepe, a izašli su van najnoviji podaci, znanstvena istraživanja, koja kažu kako je ta ekipa od prvog dana lagala. Naravno da je lagala, lažu čim zinu, lažu od samog početka, a radi se o spike proteinu u tijelu majke koja doji, jer znate da su rekli ono, kad se cijepiš onda ne ide ti to nigdje, to ti je samo tu, bla bla, ali sad su izašli znanstveni radovi koji govore da kroz majčino mlijeko spike protein, nažalost, dolazi, dakle, u male bebe i nitko ne zna koliko se tu zadržava. To su opasni ljudi, opasnih namjera. Šta su napravili društvu, tek ćemo znati za jedno 10 godina. Mi sad znamo, jel, ali posljedice i sve ono vidljivo izaći će van i zastrašujuće biti, postati svjestan s kakvim luđacima smo okruženi, s ljudima koji su pripadnici interesnih skupina, koji ne prezaju od ničega, samo da gomilaju sebi milijarde i milijarde bogatstva na uštrub ljudi, zdravlja građana svijeta koji imaju neke čudne planove sa stanovništvom i koji na koncu nanijeli su toliko zla našim umirovljenicima, svima onima starijima kod kojih su iznenada se pojavile smrtonosne bolesti, koji su iznenada umrli od srčanih infarakta i koji iznenada su stradali od rašitih nuspojava koje nikada prije nisu imali i nisu bili uopće, ne znam, usmjereni sa svojim zdravljem u toj dimenziji da imaju takve teškoće. Ali gle čuda, kad se cijepili eksperimentom mRNA, onda svo zlo je palo na te ljude. I ja vjerujem da će doći vrijeme kad ćemo tražiti od njih da polože račun za sva nedjela i baš čvrsto vjerujem da će doći vrijeme kada ćemo zatražiti od njih odgovornost za sve ono što su tjerali ljude bez pravog informiranog pristanka, bez kompletne slike što taj eksperiment radi čovjeku kad se ubrizga u njega. Hrabri budite, svjedočimo istinu i ne bojmo se udaraca ni s lijeva ni s desna.